Baš mi je u Berlinu. Dobar. Umoran. Sviđa. Baš je dobar, ja. Aha, baš je dobar. Zato što je sivio, zato što je Berlin. Pa zato što ga ovako zna. Aha. Ja, to stoji. Došao sam opet i opet isti, uvijek isti, Ja. ne može biti drugčiji. A jesi ti isto isti? Pa nisam ja isti. Ti sad Špijun sam, ja. Na 50 godina, Špijun! Sa koje agencije radiš sve, majke? prije 11 godina sam otišao iz Berlina i baš sam bio drugačiji, baš. Sad si za FBI ili CIA? Ma ne radim, ja za sebe radim. Privatna agencija. Ne, ja ne ukoristim. Šta? Agencije. Muta. Klajom, klub liječenja. Šalim se. Za istraživanje ruda i godine. Gdje je ta agencija? U Alan Fordu. A ja. Alan Fordu. Gdje će biti? Nisam čuo, reci još jedno. Za istraživanje? Za istraživanje ruda i dubljine. Aha. Na drugom kaču točno vrata tijela. To je su ona 3 brata, evo koji je? To su 3 gradonačelnika. A gradonačelnika? To je gradonačelnika. Ja? To su krmci. To je vojna agencija. Aha. Od onog generala, broj jedan. Ja. Trebam da se sjetim, ja. Krmci, ja. 3 krmca. Dodijelo se. To je da s pomoć inspektora braka. Korumpirani, ja. Puffpant. Ja. A to je šef Alan Ford, ja. Pa i on je Puffpant debelo, uvijek onako strašno da pucaju na dugme. Šivilo. To je Alan Ford. Ja. Amerika, koja nije Amerika, koja je Italija. Pa je, to se radi u Majlandu, Copycraft, Majland. Vjerovatno. Vidite. Dobra slika, jel? Sad je otišlo njegovo. Bravo.